Ogledalo, ogledalce moje, reci mi na svijetu najsavršeniji tko je. Ako ste barem jednom u životu došli u susret sa egocentrikom u čijem vam je prisustvo ubrzo pozlilo od grandioznih ideja i hvalospjeva posvećenih svevišnjem njemu, neka, još malo ovim ljepotanima pogledajte u današnjoj dozi egocentrika. Što vas ne ubije, ojača vas, a i klin za klinom izbija. Znači, egocentrizam ili narcizam je jedan zabavan poremećaj ličnosti, nesnošljiv za suživot bilo kakve vrste. Egocentrik je završio za prometnog radnika, smjer skretničar pažnje. Dosadno mu je kada se ne priča o njemu, te vješto manipulira drugima sa svojim pričama ja i moje, koje bez problema prelazi s jedne na drugu bez zaustavljanja. Iznimno aktivan radi i nedjeljom i blagdanima. Primjer žene egocentrika. To je ono kada se jedna prijateljica poljada drugoj jer joj je otac doživio srčani udar i vršio u bolnici, ali ni ovoj drugoj nije ni malo lako jer joj je mačka prekjučer sletjela niz stepenice i zamalo krivo stala na lijevu šapu. Njegovo visočanstvo ima čvrsto utabano uvjerenje da sunce svakodnevno izlazi radi njega, da se zemlja u stvari okreće oko njegove osi i da zvijezde noću sjaje njemu u čast. Da, Vinci je umro, Shakespeare je umro, Einstein je umro, a i naš se sebeljubac u zadnje vrijeme ne osjeća baš najbolje. Ovaj najljepši, najzgodniji, najpametniji, najelokventniji nadčovjek sve zna najbolje i sve radi najbolje. A ako u bilo kojem trenutku pokušate dovesti njegovu ingenioznost na bilo kojem području u pitanje, bolje da vas nema jer vam se paljba oštrih uvreda sprema. Subscribe za kraj!